Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Naš grad. Ovoga puta govorit ćemo o općini Antunovac, pa smo u goste doveli Davora Tubanjskog, načelnika. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobro večer i vama i svim gledateljima Osječke televizije. Neizostavno, naravno, prvo pitanje vezano uz koronu, uz posljedice koje je ostavila na vašu općinu. Kakva je situacija u Antunovcu? Koliko je pandemija utjecala na život u općini Antunovac? Pa evo ovako, s obzirom da smo mi evo i prije godinu dana bili među prvima koji su zapravo se susreli sa koronom u našoj općini, evo imali smo među prvima zaražene, to nas je onako evo, malo iznenadilo, pa smo u principu prvi put imali nekakvu reakciju, ajmo reći, civilne zaštite i nekih drugih službi gdje smo se morali brzo organizirati i pokušati to svesti na najmanju moguću razinu koja bi napravila neku veću štetu ili proširila se sa virusom. Što se tiče sada korone u ovoj godini. Evo, pratimo sve situacije koje se događaju. Znači, nama korona je najviše zapravo poremetila nekakve planove u našem nekom investicijskom ciklusu. Znači, ovdje kad pričamo o tom dijelu, tu pričamo uglavnom o gospodarskoj zoni, o investicijama u koje smo mi zapravo položili najviše, ajmo reći, i financijski i ulaganjima da dovedemo zapravo investitore u gospodarsku zonu kako bi otvorili radna mjesta. Sama korona evo, i njima je isto sigurno narušila nekakav sistem u radu. Što se tiče naših poduzetnika sa područja općine Antunovac, tu smo evo, gledali kroz cijelu godinu prošlu, a evo i u ovoj godini smo povukli nekakve poteze da im zapravo olakšamo poslovanje. To je nekakav ključ, vidimo šta se događa. Mislim da je vlada evo, odradila tu dobar posao, pokrila nekakve troškove. Mi smo sve što je u našoj nadležnosti, znači od komunalne naknade, od oslobađanja nekakvih, ajmo reći, poreza, najamnina, mi smo to sve odradili. Što se tiče samog, recimo, poduzetničkog inkubatora i akceleratora u vrijeme kada je evo, bio nekakav lockdown, tu smo isto odradili i oslobodili sve one koji su u poduzetničkom inkubatoru nekakve najamnine. Da, može se činiti kao sitnica, kao malo, ali evo i tijekom prošle godine, a i sada ove u razgovoru sa ljudima na terenu, sa poduzetnicima ili bilo kojom branšom, svi oni ističu da im to u stvari puno znači. Ako ništa drugo pokazuje neku brigu lokalne zajednice prema njima, želju da opstanu i da nastave raditi nakon što kriza prođe. Pa je, sigurno je, kažem, njima korona poremetila sve nekakve njihove planove. Vi kad radite nekakve dugoročne planove u poduzetništvu, u poslovanju, dolazimo evo, do takvih stvari gdje neki nenadani događaj unište, ajmo reći, čovjeku nekakav dugoročni poslovni plan. Lokalna samouprava je ovdje upravo za to, znači da pomogne sa naše pozicije koliko god možemo, da gledamo kakva su to ulaganja i da im se prilagodimo u određenom trenutku. Zaista, evo kažem, investicijski ciklus koji je zatekao nas evo, sa tom koronom, sigurno nas je pogodio. Sam proračun zapravo i općina Antunovac, kad i o njemu govorimo, je u jednom dijelu vezan usko na poduzetništvo, na investicije i na državu, znači na pomoći države. Sve se to sada nekako smanjilo i mi smo se morali u nekom određenom trenutku prilagoditi, usmjeriti naša ulaganja u nekakvom drugom smjeru, ali evo, mi smo zadovoljni. Znači, mi smo odradili, što se tiče općine Antunovac, naš plan koji je bio zacrtan prije 3 godine, 4 kada sam i došao, je zaista uspješno završen i napravljen je ciklus bez obzira na koronu i na nove. Sada ćemo se prilagođavati sljedećem razdoblju, gledat ćemo koje ćemo poteze povlačiti, malo smo ovdje i povukli, ajmo reći tako, ručnu i razmislit ćemo dobro kako ćemo i šta ćemo dalje. Da, pokazalo se da svi moramo imati plan B od privatnog života do poslovnog, koliko se uopće može planirati nešto u ovakvoj situaciji. Komunalna infrastruktura, kada govorimo o općinama, je nešto što je vrlo bitno. Bitno je i u gradovima, no svjedoci smo toga da ipak što je manja jedinica lokalne samouprave, to je nekako ta komunalna infrastruktura u lošijem stanju, barem bila negdje tamo prije 10 godina. Sada se to sve polako diže na jednu novu razinu. Kakva je situacija kod vas po tom pitanju?
Pa evo, komunalna infrastruktura, kad o njoj pričamo. Znači, mi smo sada u jednom ciklusu, ajmo reći, već obnove. To stalno naglašavam da je općina Antunovac već dugi niz godina i prije mene i zaista puno ulagala i kroz evo, razvoj sad, mogu reći, zadnjih 15 godina smo se zaista podigli na jednu razinu, možemo to tako reći, urbane infrastrukture, ono što stalno radimo. Znači, gdje smo pokrili sve, tako rečeno, od biciklističkih staza, pješačkih staza, infrastrukture, interneta, nekakvih lokalnih stvari. Znači, sve mi to dižemo na jednu razinu kako bi ljudima zapravo bilo što ugodnije i što bolje živjeti u manjim sredinama, a opet ste na doma grada gdje, ajmo reći, nekakva infrastruktura je trebala bi biti puno razvijenija. Sama infrastruktura u općini Antunovac sad dolazi u jedno razdoblje obnove. Znači, kad tu pričamo o pješačkim stazama, o nerazvrstanim cestama, o biciklističkim stazama koje su recimo na našem području evo već nekih desetak godina aktivne. Znači, mi smo sad u fazama gdje mi završavamo evo treću fazu biciklističke staze. Mi smo prve dvije faze izgradili u prijašnjim godinama i one su sad već nakon 10 godina lagano za obnovu. Znači, to ćemo sigurno uvrstiti evo ove godine. Što se tiče ovih nekih drugih stvari, tu sad infrastrukturno kad pričamo, to ćemo kroz projekte nastaviti. Znači, proširenje, ne znam, vrtića, nekakvih novih evo Wi-Fi4U smo imali projekt, znači besplatnog interneta za cijela naselja Antunovac, Ivanovac, a isto tako sada već lagano u obnovi su, znači, staze nerazvrstane ceste. O nerazvrstanim cestama kad pričamo, imamo svi mi, ja mislim da sve jedinice lokalne samouprave imaju jednu problematiku težeg održavanja nerazvrstanih cesta, jer evo, to je jako teško isfinancirati iz nekakvih fondova, iz nekakvih projekata, jer ih trenutno nema. Sama cesta kad idete u rekonstrukciju zahtjeva zaista velika financijska sredstva. Za neke male općine, za neke normalne proračune, to je stvarno ono eventualno jedna cesta, ne znam, godišnje. Sad, kako ćemo to uklopiti, mi ćemo kroz ove godine sigurno naći sredstva. Evo, isplanirali smo nešto da ćemo svake godine jednu ili dvije ceste koje su u zaista lošem stanju odraditi. Sve ostalo je evo, nekako u nekakvom planiranju, razmišljanju, projektiranju i idemo prema potrebama. Znači, osluškujemo uglavnom potrebe mještana, gledamo u kojem ćemo smjeru razvijati i sve će zapravo doći na red. Samo, naravno, prioriteti su složeni onako prema nekim, ajmo reći, zahtjevima. Da, općina Antunovac i Ivanovac teško su stradali za vrijeme Domovinskog rata, no međutim, evo, kroz tih 20-30 godina došli ste do toga da je prema indeksaciji, onoj kada je rađena prije par godina, ste bili svrstani među razvijene općine, što će reći da se jako puno toga napravilo, no to koliko god laskalo da se netko nalazi u rangu sa gradovima kao što su Osijek i Našice, vama poprilično u stvari onda otežava posao u smislu privlačenja novca. Je, ovo ste jako dobro prepoznali, jako dobro i rekli. Znači, to je ono što smo mi rekli na prvu nekako kada smo dobili zapravo prijedlog nove indeksacije i mi se slažemo s time, naravno. Znači, lijepo je i laska kada ste jedna od razvijenih općina u Osječko-baranjskoj županiji, sve to nečiji rad, trud i to je nekakva nagrada toga svega. U nekakvom trenutku kada gledate sada za naše ljude, za poduzetnike, za poljoprivrednike na kraju krajeva, ta nekakva indeksacija nas je odvela u smjeru gdje ipak nismo mogli, ajmo reći onako, izaći na nekakve natječaje koji bi nam donijeli dodatne bodove, upravo zato što smo bili u petoj kategoriji. Znači, većinu toga smo morali vlastitim sredstvima uz nekakve pomoći koje postoje iza pete kategorije isfinancirati. Evo sad se najavljuje nova indeksacija, Ekonomski fakultet u Osijeku i Ministarstvo regionalnog razvoja evo pokrenulo to. Mislim da će sada uzeti se nova metodologija jer ovdje se zaista radi o nijansama. Mislim da će ta nova metodologija evo možda ići u nekom smjeru da se to svrsta ipak prema nekim drugim parametrima u neke kategorije. Da li ćemo ostati u razvijenoj ili ćemo ići u nekom drugom smjeru, to sad ovisi o toj novoj metodologiji. Ali evo, svakako nam laska i sigurno pokazujemo kroz ovih 15-20 godina, što kažete od rata, kako smo se vratili, da ipak i jedinice lokalne samouprave sa manjim brojem stanovnika, sa manjim proračunima, uz puno rada, truda i ulaganja kroz projekte mogu privući jako puno sredstava, mogu izgraditi svoju lokalnu, ne znam, komunalnu infrastrukturu, mogu participirati na nekakvim evo, i poduzetničkim natječajima, mogu izgraditi poduzetnički inkubator od 20 milijuna kuna. Znači, sve se to može. Samo je stvar pristupa i stvar kako ćete sagledati to sve i način rada, naravno.
Da, ova pretpostavka, odnosno činjenica da pripadate razvijenim općinama, evo, osim same indeksacije, u prilog tome ide i anketa koju smo mi snimili u Antunovcu ovih dana, gdje nismo uspjeli naći, je bilo i ružnjikavo vrijeme, ali nismo uspjeli naći ni jednog mještana koji bi rekao nešto loše, nešto negativno. Snimili smo kratku anketu, pa evo, pogledat ćemo ju zajedno s našim gledateljima. Kako ste zadovoljni životom u Antunovcu? Jako dobro, zadovoljan sam, prezadovoljan sam. Imamo sve, od trgovine, liječnika, ljekarne, sve imamo. Blizu je grada. Prezadovoljan sam. Eto. Da možete nešto još popraviti, da nešto može biti bolje, što bi to bilo? Pa ne znam šta bi vam rekao, šta bi bolje. Mislim, sve u redu, nemam šta poželiti bolje. To smo mi stvarno tu blizu grada i sve nam je na dohvat ruke. Hvala Bogu, sve je dobro. Super, super, ne fali mi ništa i lijepo nam je. Sve imamo, imamo pekaru, imamo trgovine, imamo sve što nam treba. Da možete nešto još popraviti, postoji li nešto što bi moglo biti bolje? Pa ne, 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 ne. Mladi jesu zadovoljni? Pa jesu. Jesu mladi, zadovoljni, samo što nema posla. Mm-hmm. E, samo to, ništa drugo. Jer mi stari ćemo otići, a mladi trebaju raditi, a nemaju. Da. Kako ste zadovoljni životom u Antunovcu? No, ja sam prezadovoljan. Znači, mislim da nema ovdje u okolici nigdje bolje ovak šta. Mislim, uređenost, ljudi i tako. Što se tiče ostalih stvari koje bi se možda još dodatno mogle poboljšati, imali nešto što nedostaje? Pa joj, ne znam sad šta bi izdvojio. Ne znam stvarno šta bi sad mislio. No, ovak, za selo mislim da ni ne treba više ništa. Ovo, imamo, kažem, igralište, trgovine, kafiće, kladionica. Jedino možda Tisak bi bio dobar. Čuli smo znači anketu, čuli smo ljude koji imaju samo riječi hvale. Gospođa je spomenula nezaposlenost, ali to je problem čitave Hrvatske. To je problem koji nije vezan ni uz samo jednu jedinicu lokalne samouprave. Tako da, naravno, da bi svima bilo dobro da ima više posla, više radnih mjesta, ali što je tu je. Što se trenutno događa u općini? Kakve imate projekte sada u tijeku? Pa evo, općina Antunovac je, evo, i kroz ove tri i pol godine kako sam ovdje, stalno nešto planiramo. Znači, u većini slučajeva uz razvojnu agenciju koju imam, znači da pohvalim odmah i tim s kojim sam okružen, od administrativnih djelatnika, od komunalnog poguna, od razvojne agencije, tu je i Lag Vuka Dunav. Znači, zaista sam okružen sa timom mladih i jako marljivih i dobrih ljudi koji svoj posao rade vrhunski. To je meni vrlo olakšavajuće zaraditi. Znači, kad pričamo evo o ovom svemu, možemo se vratiti na ovu nezaposlenost. Stalno potičemo šta je zapravo smisao svega ovoga. Znači, ulaganja, investicije i dovođenje investitora. Otvaranje novih radnih mjesta. Znači, nitkome od nas nije lijepo, niti želimo da naša djeca, naši mladi, bez obzira radno sposobni, odlaze tražiti posao negdje dalje ili odlaze iz Hrvatske. Znači, mi ovdje pokušavamo stvoriti nekakvu atmosferu, pa to je i uprava prije mene zapravo zacrtala taj put da se ta gospodarska zona stavi u fokus kompletnog razvoja općine Antunovac. Znači, da otvaramo nova radna mjesta kako bi naši ljudi ovdje našli posao. Na kraju krajeva to je nekakav i prihod, ajmo reći, općini od poreza na dohodak koji nam osigurava zapravo daljnji razvoj. Jer ne znamo, evo vidite što će se događati u budućnosti, kako će to izgledati, tako da ćemo sve karte i mi sigurno staviti u investicijsko razdoblje gospodarske zone. Što se tiče stvari koje sada radimo. Znači, općina Antunovac
je trenutno evo u fazi završetka svega onoga što smo završili. Očekujemo sad te investitore unatoč koroni koji će doći. Poduzetnička zona nam je fokus. Gledamo ovdje kako ćemo na koji način privući, osloboditi. Tu ćemo se vratiti na priču o oslobađanju prireza. Znači, mi smo jedna vjerojatno od rijetkih općina koja se u ovom trenutku odlučila na kompletno ukidanje prireza. Kažem, od komunalnih naknada, od izlazaka u susret poduzetnicima, upravo zato da bi zapošljavali ljude. Svi naši projekti koji su sada u ovom razvoju, trenutno što se radi, smo sada usmjerili na komunalnu infrastrukturu. Znači, sada nam dolazi ovo što se vraćamo. Tu nam je sportski centar Jezero koji smo stvarno započeli. Evo, to je jedan ogroman projekt koji je u par faza zamišljen i koji ćemo razvijati kroz ovo razdoblje. Projektiramo multifunkcionalnu dvoranu u Ivanovcu. Naime, područna škola Ivanovac je slovi za jednu od većih škola, područnih većih škola u Osječko-baranjskoj županiji. Oni nemaju adekvatne uvjete za tjelesni odgoj, za nekakve aktivnosti, pa smo se odlučili u suradnji s Osječko-baranjskom županijom na jedan projekt multifunkcionalne nekakve dvoranice koji smo mi preuzeli na sebe od projektiranja, od ishođenja nekakvih dozvola i evo, to je sad u fazi našeg planiranja. Nadalje, evo, sve naše neke projekte koje trenutno radimo su opet vraćamo na, završili smo evo, projekt javne rasvjete na potezu Josipin dvora, znači dijela biciklističke staze koji je nije bio osvjetljen, koji nije imao svoje osvjetljenje i opet kažem, vraćamo se na komunalnu infrastrukturu. Znači, završit ćemo trenutno ovo što sada radimo, završit ćemo sve ono što smo ostavili sa strane dok smo radili jače, veće projekte, znači koji su nam za dugoročno poboljšanje života u općini Antunovac, a sada ćemo završiti sve ono što je potrebno, ajmo reći, od ove nekakve infrastrukture. Nadalje, tu su planiranja, tu su projektiranja, razvojna agencija ima zadatke evo, za sljedeće razdoblje, za 2021. i nadalje evo, sljedećih 4-5 godina šta ćemo i kako ćemo, tako da smo sada u nekom planiranju i projektiranju svih novih projekata koje smo se zadali za sljedeće razdoblje. Da, među tim projektima jedan mi je posebno bio zanimljiv, a to je gradnja zelene tržnice. Koliko u ruralnoj sredini, a Antunovac jest ruralna sredina, bez obzira na to da je desetak kilometara svega od Osijeka, je dobro graditi tržnicu? Koliko će ona dobro funkcionirati? Pa evo, tržnicu ću ja malo pojasniti na jedan način kako je to ko doživio. Znači, ovdje kad pričamo o zelenim tržnicama, kada smo zapravo uopće spomenuli taj, ajmo reći, nekakav naziv zelene tržnice, nismo mislili na tržnicu kao tipa tržnice. Znači, ovdje se radi o jednom projektu koji vidimo definitivno da u Antunovcu i Ivanovcu možda nedostaje, s obzirom da, bez obzira na gospodarstvo, na investicije, ja sam još uvijek okrenuti ulaganje u poljoprivredu. Znači, mi smo ipak poljoprivredni kraj, treba dati priliku mladim ljudima, treba dati priliku OPG-ovima da na zemlji mogu proizvoditi prehrambene proizvode. Korona nas je naučila upravo na ovu nekakvu samodostatnost da. I samodrživost, gdje ste došli u situaciju da nam je počelo nedostajati svega i onda je počela i dostava po kućama i uglavnom su svi počeli kupovati od domaćih OPG-ova i shvatili da zapravo imamo puno veću kvalitetu od svega onoga što zapravo mi kupujemo i jedemo. E, u tom smislu smo krenuli u projekt zelenih tržnica. Tu smo zamislili, znači, za početak ishoditi dozvole, napraviti, ajmo reći, na dva mjesta u Antunovcu i Ivanovcu, znači svako pojedinačno, da stvorimo uvjete za malu tržnicu na kojoj bi isključivo naši OPG-ovi, naši ljudi mogli prodavati viškove svojih proizvoda. Ponuditi to svojim mještanima, svojim susjedima, da to ne bude na kućnom pragu, nego da to bude na određenom mjestu, određenih dana, da vi znate točno, ne znam, petkom dolazi taj, želim tamo, želim to njegov proizvod kupiti. Znači, ponudili smo im, ajmo reći, uz neku naknadu, malu ili nikakvu naknadu, da iznajme svoje mjesto i da na svom mjestu imaju razvijanje svog OPG-a, obrta, a na kraju krajeva mi dobivamo puno kvalitetnije proizvode. Evo, to je taj koncept koji smo zamislili i ja se nadam da ćemo ga evo ostvariti u ovoj godini. Da, jer bez obzira što poljoprivreda jest, odnosno ovo područje jest pogodno za poljoprivredu, ne proizvodi svako sve što mu treba, tako da uvijek nešto nedostaje. Zanimljiva ideja u svakom slučaju. Spomenuli ste gradnju sportske dvorane uz školu. Tu kad smo već kod djece, proširenje vrtića je također planirano.
Pa je, evo, kad pričamo o školi vrtiću, slažemo se svi da zaista je općina Antunovac sa svim pokazateljima koji evo, i meni dolaze, da imamo jednu konstantnu zadnjih 10-15 godina. Znači, nama škola je stalno sa 350 djece. Vrtić, evo, kako je otvoren, nikada nije bilo u Antunovcu i Ivanovcu zajedno ispod 100 djece. Upisivali smo, znači, prvašića uglavnom između 35 i 40. To je motiv samo za više. U nekom trenutku smo procijenili da, evo, što se tiče multifunkcionalne te dvoranice u Ivanovcu, to je zaista potreba i to je već godinama nekako bilo onako na stolu, ali zbog evo nekih zakonskih i imovinsko-pravnih odnosa se to nije pokrenulo. Sada je prava prilika da se to pokrene i riješi, da se toj dječici tamo omogući zapravo uvjeti koje zaslužuju. Tu, evo, Osječko-baranjska županija nam je zaista izašla u susret uz energetsku obnovu škole Ivanovac, koja je ove godine, prošle godine bila u njihovom fokusu, koja je napravljena, koja je završena. Sada sa tom dvoranicom ćemo dobiti, ajmo reći, još jedan standard više. Sam vrtić nam je evo u Antunovcu kapacitetom zaista popunjen, znači od predškolske dobi, od jaslica, od skupina koje imamo je popunjen. Došli smo evo isto na ideju da bi možda uz nekakve fondove, uz nekako projektiranje, zapravo sad ovo što radimo, planiranje tog proširenja vrtića na još eventualno jednu ili dvije skupine mogli poentirati, jer vidimo da nekakav trend u Antunovcu i Ivanovcu je tog doseljavanja mladih obitelji. Znači, mi isto imamo problem sa demografijom. Znači, da ne ulazimo u nekakve priče da mi nemamo problem s demografijom. Imamo kao i svi u Hrvatskoj. Ništa to nije čudno. Znači, umire nam isto više ljudi nego što se rađa, ali općina Antunovac ima vjerovatno tu jednu, ajmo reći, kartu, jednu sreću na to doseljavanje mladih ljudi, tako da se taj nekakav ciklus zapravo završava, evo, i mi dolazimo stalno, imamo tu konstantnu broja djece. Ja se nadam da će se taj trend što se tiče demografije pokrenuti. Mi smo tu izašli u susret maksimalno koliko možemo, povećali smo naknade, znači, za novorođenu djecu, pomažemo roditeljima, gledamo šta ih možemo osloboditi, znači, tražimo uvijek načina kako to sve zatvoriti tu jednu priču. Ja se nadam evo da će i ova infrastruktura koju podižemo djeci što se tiče školske dobi, što se tiče predškolske dobi, koju želimo i planiramo, nadam se da će to promijeniti evo i razmišljanje roditelja, da zapravo evo ovdje imamo sve uvjete za daljnji razvoj, kogod se želi ono doseliti do Antunovca i Ivanovca, da evo ima najbolje moguće uvjete što se tiče same infrastrukture. Da, često se ističe kako to nisu stvari koje će nekoga privući da se baš zbog toga doseli. Naravno da je posao ono prvo krov nad glavom, ali svatko koji ima dijete zna da bez obzira na ono floskulu o besplatnom školovanju, daleko je to od besplatnoga, troškovi su jako veliki, ali i u tom dijelu općina pomaže kada govorimo o školarcima. Je, znači mi se od početka okrećemo pomaganju roditeljima. Uveli smo evo i novine ove godine, znači od stipendiranja učenika, od stipendiranja studenta, ono što smo pričali ove godine smo uveli jednu totalnu novinu gdje smo stipendirali sve studente. Nadam se da će tako ostati i sljedećih godina, nema razloga da to ne bude. Naime, svi studenti, evo znamo da su troškovi studiranja uglavnom uvijek ti neki veći, da ti studenti nešto trebaju, zahtijevaju. Oni su manje više svi koji nisu prijavljeni na županijske, koji nisu prijavljeni na državne, koji nisu dobili nikakvu drugu stipendiju. Općina Antunovac je omogućila svim studentima sa područja općine Antunovac stipendiju od 500 kuna mjesečno za vrijeme trajanja akademske godine. Naravno, i mi smo tražili tu nekakve uvjete. Uvjet je sigurno da evo, svoje obveze rješavaju redovito, da završavaju na vrijeme. Nama je to isto u cilju, u interesu, jer s takvim načinom razmišljanja, s takvim stipendiranjem studenata zapravo mi dobijamo visoko obrazovni kadar što prije na tržištu rada. Nadamo se naravno evo kod nas da nam taj kadar ne odlazi. Što se tiče školaraca, mi sa školom imamo jako dobru suradnju. Tu je i Osječko-baranjska županija s koja se uključila od početka evo, nekako ovog mandata sa onim prehranom u školi, gdje sad sva djeca imaju pravo na besplatni obrok, što je za mene normalno i što je trebalo biti možda i puno ranije. Da. Općina Antunovac se ovdje uključila isto sa svojim dijelom i to smo omogućili. Sama suradnja sa školom, nekako ulaganje u školu, evo tu smo uz pametne ploče kojom smo opremili i jednu školu u Antunovcu i područnu školu u Ivanovcu,
uz, ne znam, nekako stipendiranje najboljih učenika svake godine, uz pomoć u nekim sportskim natjecanjima koja su do sada bila što kroz opremu, što kroz, ne znam, bilo kakve financijska sredstva. Pomažemo na početku svake školske godine roditeljima socijalne, znači manje moći koji trebaju pomoć, pomažemo sa knjigama. Ove godine smo svoje djeci kupili bilježnice, likovne mape. Znači, gledamo osloboditi roditelje svih onih troškova koji su im dodatni. Same srednjoškolska djeca, kad o njima pričamo, evo tu smo sa GPP-om u suradnji već dugi niz godina. Omogućili smo da je ovo GPP uz dodatne linije koje se zaista prema Antunovcu on rješava, znači GPP koji rješava naše linije koje idu. Omogućili smo da uz veliki broj studenata i veliki broj djece imamo zaista povoljne cijene karata. Znači tu su, kad pričamo o kartama, 50 kuna je srednjoškolska karta, da, recimo iz Antunovca za Osijek svoj djeci. To su sve te neke mjere koje zaista u nekom našem razmišljanju, evo i mom nekom planiranju kroz ovaj mandat, je da rasteretimo maksimalno roditelje kako bi, evo, imali te uvjete, kako bi mogli svoj zarađeni novac usmjeravati u neke druge stvari, a da djeca imaju najbolje moguće uvjete za školovanje. To je jedna formula o kojom se držimo i koju se nadam da ćemo odraditi do kraja. Da. Kad smo spominjali nezaposlenost, problem nezaposlenosti kada se govori o omjeru muškaraca i žena nekako uvijek ide na štetu žena 1-2%, ali to je tu tako negdje. Starije žene su teže zapošljiva skupina, to je činjenica. Projekt Zaželi, koji evo sad već neko vrijeme funkcionira, pokazao se kao jako dobar. Sve jedinice lokalne samouprave mislim da su se uključile, u biti projekt koji ima dvojaku vrijednost, osim ove teže zapošljive skupine koja dobiva posao pa makar i na godinu dana, rješava se problem i starijih ljudi koji nemaju nekakve svoje bliže rodbine koja bi im pomogla, u krajnjem slučaju i dobiju nekoga s kim će moći malo popričati. Pa je, evo, prve godine kada smo krenuli u projekt Zaželi, evo, nismo ni mi znali zapravo šta nas čeka, kako će to sve izgledati, ali zaista se, evo, taj projekt iz tog socijalnog fonda pokazao kao jedan, po meni, od najboljih projekata koji su se, evo, provodili nekako što u općini Antunovac, a mislim da i druge jedinice lokalne samouprave. Znači, teže zapošljive žene, ovo što vi pričate, žene koje su, evo, imale mogućnost prvenstveno rada, zarađivanja, s druge strane i nekakvog školovanja koji su kroz projekt dobile. Znači, sve su one prošle neko školovanje za gerontodomaćicu ili ako su se odlučili za nešto drugo, im je dao jedan novi motiv za rad. Mi smo u onom prvom našem Zaželi pokazali se zaista dobro, pokazalo se vrhunski da je prva stvar, zaposlili ste preko 20 žena sa područja općine Antunovac. S druge strane, dobili ste preko 100 korisnika starije životne dobi koji, evo, da li iz razloga što nemaju nikoga ili su manje socijalne, znači, mogućnosti, dobili pomoć kroz projekt Zaželi. U drugom naletu, kada se otvorio natječaj, evo, kroz Lag Vuka Dunav sa suradnjom, u suradnji sa općinama Vladislavci, Vuka, Ernestinovo i mi ovdje gdje smo ušli zajedno u zajednički projekt, smo napravili još jedan veći odskok. Znači, ovdje se radilo o zapošljavanju preko 60 žena sa područja općine Vladislavci, Vuka, Ernestinovo i Antunovac, i tu smo otvorili još jednu veću mogućnost, znači sa korištenje tih usluga preko 300 i nešto korisnika. Takvi projekti, evo, kada ste u suradnji sa drugim općinama, kada se zajedno dogovorimo, skupimo, naprave zapravo taj iskorak. Zapošljavanje žena, mislim da je njima to zaista dobro što se tiče staža, što se tiče, evo, primanja nekih u obitelji, a i sami sebi na kraju su sigurno zadovoljnije i korisnije kada su na terenu i kada pomažu ljudima. Definitivno. A kada smo kod ovih starijih osoba, umirovljenika, također općina brine i o njima, znači ne samo ovim najmlađima, nego i ovim najstarijima. Pa tako je, gledajte, taj neki sraz generacija koji mi stalno balansiramo, koji ja govorim da se ulaže u jedne i u druge. Zašto? Zato što jednostavno, naravno, svi mi imamo u mladost, u djecu ulaganje, jer to je budućnost i to je tako. Ali vi bez starijih ljudi, bez njihovog iskustva zapravo ne možete ni razmišljati ni donositi neke odluke. Svi su oni nama jako važni. Umirovljenici su ovdje jedna kodna skupina koju, evo, ja mislim da su zaista dobro zastupljeni, imaju odličnu udrugu
umirovljenika. Kroz tu udrugu umirovljenika zapravo kontaktiramo i dolazimo do svih njihovih potreba. Mi ih financiramo kroz natječaj za udruge, gledamo umirovljenicima šta je potrebno, na koji način im pomoći. Božićnice smo dugi niz godina uveli. Evo, ove godine sam odlučio se isto s obzirom na nekakva sredstva koja smo osigurali u proračunu da imamo mogućnosti za povećanje, tako da smo sve božićnice digli za 100 kuna. Mi naime imamo i cenzus što se tiče umirovljenika, znači umirovljenici kod nas do 3000 kuna. Svi koji imaju mirovine imaju pravo na božićnicu. Uveli smo im kroz GPP evo i kartu za vožnju mjesečnu koja sad iznosi mislim nekih otprilike 150 kuna. Tako da i to je jedna mogućnost ukoliko evo od njih neko želi do grada, do doktora, na tržnicu, ima mogućnost. U narednim godinama isto pratit ćemo potrebe, gledamo šta im najviše nedostaje, šta je potrebno i brinemo se na kraju krajeva o njima. Da. Kroz europske fondove privlači se dosta novca i postoje zanimljivi projekti na koje se onda može aplicirati. Jedan od njih zove se Pametna sela, nešto recimo relativno novo što tek se zahuktava ovdje na našem području. Vi ste se također priključili u tu priču. Jesmo. Mi smo već u početku, kad pričamo o pametnim selima, o takvom načinu projektiranja. Znači, krenuli smo zapravo od Wi-Fi for you. Znači, to smatramo isto jednim od tih takvih projekata gdje omogućujemo internet na području cijele općine Antunovac svima besplatno. To su točke znači, na kojima se svako može doći i priključiti šta god mu je potrebno za brzi pristup internetu. Nastavak tih projekata kod nas je bio u smjeru nadzornih kamera. Nadzorne kamere su bile razvijene već za vrijeme bivše uprave u kojima su, ajmo reći, htjeli nadgledati zapravo promet i neke točke u selu koje su, ajmo reći, ključne. Mi smo uspjeli, evo, kroz pametna sela, kroz te fondove, pokušati nadograditi te kamere i tu smo stavili fokuse upravo na ovo što je danas. Znači, danas imamo nadzorne kamere koje snimaju svaki ulaz i izlaz iz Antunovca i Ivanovca. Znači, to je možda jedinstveni evo, način funkcioniranja kamera na ovom području gdje sad svi, zapravo čak i policijska uprava evo, s nama u suradnji, pokušavamo u sve jedinice lokalne samouprave tako nešto instalirati, jer smo vidjeli da zapravo smjer u kojem idemo da se smanjuje nekakve provale, nekakve kaznena djela koja su do sad bila zastupljena na našem području, s ovim kamerama se to smanjilo na jako, jako jednu nisku razinu i tu smo jako zadovoljni sa tim pogledom. Sljedeći korak koji će biti kroz takve fondove, kroz to pametna sela što nazivaju, će sigurno biti ono što mi želimo nadograditi informativni neki dio mještanja. Znači tu pričamo o infostupovima, o dodatnim kamerama, a u svrhu toga evo, smo postavili i pametne klupe po općini Antunovac, gdje omogućujemo opet mladima i onima koji prolaze kroz općinu Antunovac, da li biciklom, da li nekim drugim sredstvom šetnicom, da ipak imaju sve mogućnosti ovog našeg današnjeg digitalnog doba, gdje zaista zahtijevate utičnicu na svakom koraku, punjač na svakom koraku, a evo imamo i iskoristivost te solarne energije, tako da smo sve uklopili i dalje ćemo raširiti tu neku našu mrežu i razmišljanje u tom pogledu. Da, idemo se malo okrenuti energetskoj obnovi. Nakratko smo ju spomenuli, ali doista projekt koji je uzeo maha na području čitave naše županije, što je jako dobro jer u biti osim pozitivnog utjecaja na okoliš, smanjuju se i oni financijski troškovi kada su u pitanju grijanje, odnosno hlađenje. Kakva je tu situacija u Antunovcu? Pa evo, energetske obnove su pokazale da zaista ušteda je ogromna na tim nekim dijelovima na kojima su stare zgrade. Mi svi, ajmo reći, smo naslijedili neku infrastrukturu kad pričamo o zgradama, znači pričamo o školama, pričamo o nekakvim evo, administrativnim našim zgradama općine, su uglavnom bile zgrade starije dobi i tu se zaista tražilo da se smanje prvenstveno troškovi, a da se opet poboljša nekakva infrastruktura. Ovdje je Osječko-baranjska županija
potaknula taj jedan ogroman projekt energetske obnove svih škola, gdje smo evo i mi upali sa područnom školom Ivanovac, gdje se napravila kompletna vanjska ovojnica, gdje se riješio sistem grijanja, sve neke druge energetske obnove koje nismo odradili, evo sada pripremamo. Znači ovdje je sada u pripremi zgrada općine koja bi trebala evo isto ići na energetsku obnovu. Tu su nam još eventualno jedna zgrada sportskog kluba koju bi trebali odraditi i sa te dvije zgrade bi mi zapravo završili kompletnu nekakvu obnovu svih, ajmo reći, objekata koji su vlasništvo općine Antunovac, a da još nemaju energetske obnove ili nemaju solarne panele na krovovima ili nešto što bi potaklo, ajmo reći, da sve imamo u daljnjim godinama manje troškove. Da, na energetsku obnovu, tu energetsku učinkovitost nadovezuje se naravno priča gospodarenja otpadom i ona se poprilično zahuktala. Kakvo je stanje kod vas? Koliko su građani prihvatili to odvojeno prikupljanje otpada? Pa evo, otvaranjem reciklažnog dvorišta se pomakla ta granica i mislim i kod mještana što se tiče odvajanja komunalnih otpada. Sa rješavanjem i razdvajanjem, evo što se tiče zelene kante, plave kante, kartona, znači plastike, tu smo isto evo sa Fondom za zaštitu okoliša, mislim da bi ovih dana trebalo biti riješene i žute kante koje su evo u zajedničkom nekakvom nacionalnom programu i nacionalnoj nabavi. Nadam se da ćemo ih evo i mi ovih dana riješiti i dobiti kako bi zapravo omogućili evo našim mještanima i taj dio razvrstavanja otpada. Mislim da je to jako dobro prihvaćeno kod nas. Naravno da vi uvijek imate u malim mjestima nekakvih drugih problema razdvajanja otpada i onih divljih deponija, što stalno naglašavam i što stalno je nekakva problematika svih nas. Znači, divlji deponiji gdje ljudi, nesavjesni građani, mještani, ostavljaju svoj otpad na razno raznim lokacijama diljem općine i stvaraju zapravo sami sebi, to jest i nama, trošak nekakav odvoza tog otpada, saniranja tog mjesta, a i mislim da sa druge strane evo taj neki dio uz reciklažno dvorište, uz 4 puta godišnje odvoženje glomaznog otpada koji je sada uveden mimo onih kontejnera koji su nekada bile, koji su malo napravili tu pobunu. Vi kad ste izbacili kontejnere, navikavati ljude na odvoženje glomaznog otpada je bilo jedan taj prijelazno razdoblje. Ja mislim da su oni to jako dobro prihvatili, bar što se tiče mještana općine Antunovac. A sad ovaj dio ostali koji se stvara, znači tog nekakvog deponiranja smeća, to ćemo morati sigurno uvrstiti u sljedeće razdoblje sa postavljanjem tih kamera nadzornih na neke lokacije da bi mogli zapravo početi kažnjavati i dok ne počnete kažnjavati, neće se ništa promijeniti. Znači, to će biti ključ. Nevjerojatno, u stvari, činjenica ne samo u Antunovcu, nego općenito tih divljih deponija, da taj netko je svejedno morao staviti taj otpad negdje u nekakav auto, prikolicu, nešto i odvesti do te lokacije. Isto tako se znači to moglo odvesti i do reciklažnog dvorišta ili nekog drugog mjesta gdje se to legalno može zbrinuti. Ali s vremenom će vjerojatno i to polako doći na svoje. Kad smo kod teme otpada ovih idućih nekoliko godina, trebalo bi niknuti i ono regionalno odlagalište otpada. Ono će biti smješteno na području vaše općine. Tako je. To je, evo, sada koliko ja imam saznanja o projektiranju, mislim, to je projekt na nacionalnoj razini, znači ministarstava, općina Antunovac je ovdje samo taj dio zemljišta zapravo koji je na području općine Antunovac sa nekom suglasnostima dala zapravo na korištenje takvog regionalnog otpada. Evo, ljudi ako i ne znaju, mislim, mi smo tu pričali, tu ćemo još potaknuti tu priču u sljedećim godinama. To je sada u nekoj fazi projektiranja. Ja se nadam da kroz sljedećih 3-4 godine bi to trebalo i zaživjeti na nekoj razini, da se ipak stvori to gospodaranje otpadom kao vani, kao u Europi, kao u bilo kojem velikom gradu, da nema nikakve bojazni više, da imamo veliku lončanicu, ne znam, tipa brdo puno smeća. To se neće događati, to nije zamišljeno kao tako regionalno dvorište. Tu pričamo o zaista modernom objektu prije svega, pričamo o reciklaži, pričamo o razdvajanju otpada, o možda spalionici. Znači, to sve vodi u jednom novom načinu gospodarenja otpadom koji je prije svega svima nama potreban.
Da, idemo se sad vratiti još malo na temu poduzetničkog inkubatora gospodarske zone. Među prvima je u stvari Antunovac pokrenuo tu priču gospodarske zone i to vrlo uspješnu priču. Kasnije se ona raširila po mnogim jedinicama lokalne samouprave, no u dobrom dijelu slučajeva ostalo je samo na tome da je osigurano zemljište gdje bi mogla biti nekakva poduzetnička ili gospodarska zona koja se na kraju pretvorila u šikaru. Stanara nije bilo. Antunovac u biti, rekli bismo, od prvog dana nema taj problem, čak što više. Pa je, dobro ste prepoznali, to je tako. Općina Antunovac je od prvog dana ulagala u poduzetničku zonu na način razgovora i, ajmo reći, traženja načina kako dovesti investitore. To se u prvom naletu pokazalo da se može, da evo, ipak su neki investitori došli. Nastavak toga svega je bilo zapravo proširenje zone, ponuditi ta mjesta. Moram reći ovdje da možda jedna jako bitna stvar kad pričamo o poduzetničkim zonama, a evo i ovakvim inkubatorima, je ipak možda i nekakav položaj. Općina Antunovac zaista ima jedan geografski položaj koji zapravo omogućava ovakav razvoj. Naslonjeni smo na grad. Što se tiče prometne neke povezanosti, blizu nam je aerodrom Klisa, ne znam, blizu nam je autocesta, imamo željeznicu ovdje povezano. Znači, sve to nešto, cestovni pravac Osijek Vinkovci, sve to nešto utječe upravo na zone. To je ono što smo i mi kroz politiku i što stalno kad dajete nekakve svoja mišljenja, neke sugestije zašto ulagati u zone. Ne zato što je to Antunovac, nego zato što se jednostavno mora naći mjesto na kojem se svi poduzetnici, svi investitori mogu prepoznati u svom nekakvom razvoju sa nekom. Ne vrijedi u svakoj jedinici lokalne samouprave koje su udaljenije, koje su negdje, ne vrijedi jednostavno ulagati u tako nešto. Bez obzira, ulagati se mora, ali bez obzira na to što se ulagati mora, treba se zaista dobro razmisliti u kojem smjeru i gdje usmjeriti novce da ne bi zone ostajale u travi sa infrastrukturom, samo ceste i rasvjete. Mi smo to na nekakvom razini podigli zaista u vrlo kratkom roku. Pokazalo se zanimljivo investitorima i općina Antunovac je ovdje pružila, ajmo reći, ruku svim poduzetnicima i kroz oslobađanja raznih davanja, kroz radionice koje radimo, kroz seminare koje radimo. Razvojna agencija je svim poduzetnicima na korist. Svi stanari poduzetničkog inkubatora imaju mogućnost radionica, seminara, što razvojne agencije, što kroz HAMAG Bicro koji je isto uselio u poduzetnički inkubator, kroz lokalnu, znači našu akcijsku grupu LAG Vuka Dunav. Svi oni na tom jednom mjestu zapravo se prepoznaju. Novi dio zone kada smo gradili, isto smo išli smisleno. Znači nismo ulagali bez veze u infrastrukturu, nego se jednostavno pokazalo zanimanje za gospodarskom zonom. U tom trenutku smo mi odlučili, evo, naših nekih, mislim da je proširenje gospodarske zone bio projekt preko 5 milijuna kuna, gdje smo evo isto uložili, prodali smo na prvu, tako reći, sve parcele u novom dijelu zone. Nažalost, evo, korona je odradila svoje ove godine. Ja mislim da nam se nije dogodilo ovo sa koronom, da bi ove godine gospodarska zona Antunovac već izgledala drugačije od postojećeg stanja. Ja se nadam da ćemo u sljedećem razdoblju, barem prema najavama, ipak to i dovesti i privesti u onaj smjer u kojem smo zamislili. Da, upravo ovaj poduzetnički inkubator koji ste spominjali je u stvari još jedna dodatna nadogradnja svega toga, prilika i za one koji tek kreću u posao da imaju osigurano mjesto, da imaju osigurane uvjete koji će im osigurati to da se mogu posvetiti isključivo svom poslu, a ne razmišljati o nekim stvarima koje ih mogu opterećivati i skretati sa one putanje uspona. Tako je. Poduzetnički inkubator je upravo to. To je pokazao tu nekakvu potpornu instituciju sa razvojnom agencijom koja će tim početnicima, mladim poduzetnicima, pa čak i onima koji su već zagazili duboko u nekakav posao, ipak pomoći, naravno uz nekakve smanjene troškove, da se oni mogu i razviti. Poduzetnički inkubator je bio najveći projekt općine Antunovac, mislim, evo, u povijesti postojanja općine Antunovac, jer mala općina sa 3700 stanovnika i sa nekim svojim izvornim proračunima u to vrijeme od 5-6 milijuna kuna je zagazila u projekt od 22 milijuna kuna provedbe. To se evo pokazalo zaista da smo možemo to odraditi, da je to dobar projekt, a sa poduzetnicima u samom inkubatoru smo evo dobili nekakvu širinu zapravo prepoznavanja i poduzetničke zone, a i evo poduzetničkog inkubatora. Mislim da je tamo prvenstveno
Što se tiče poduzetničkog inkubatora, da je prvenstveno najam taj koji je presudio vjerojatno u korist svih onih koji dolaze. Da. Mi smo tako i postavili zapravo stvari gdje se poduzetnički inkubator financira, zapravo sam sebe financira. Mm-hmm. Izračunali smo sve troškove i uvrstili smo znači svaki najam tog prostora sa režijama, sa troškovima režija, sa iznajmljivanjem, da zapravo pokrije evo samo funkcioniranje inkubatora. To se pokazalo dobro. Naknada koja je za iznajmljivanje prostora u poduzetničkom inkubatoru i akceleratoru Antunovac je daleko niža od svih prostora koje možete naći na području grada, okolnih mjesta, i to su poduzetnici i oni koji kreću prepoznali, jer prostor im je potreban, imaju vrhunske uvjete, imaju novu zgradu, imaju potporne institucije, znači od razvojne agencije, od HAMAG BICRO-a, i sve im je na jednom mjestu i blizu su na kraju krajeva ono grada, znači ono što stalno pričamo, da. I dolazak novih poduzetnika mogu tražiti međusobno povezivanje i neko novo tržište evo s njima. Da. Idemo se sad okrenuti jednom životnom problemu, problemu komaraca. Jest sada tek veljača, no iz godine u godinu se ponavlja ta priča kako se ne treba pričati o komarcima u srpnju kada dođu, već nešto ranije. Inicijativa na županijskoj, odnosno na koordinaciji župana sa načelnicima i gradonačelnicima je bila, nažalost, ne i prošla. Kakav je vaš stav po pitanju komaraca? Koliko će uspjeti svaka općina i svaki grad na području naše županije sam kvalitetno riješiti problem komaraca? Jer evo, iskustva svih ovih godina iza nas govore da nije bilo dobrog rješenja. Pa evo, odgovorit ću vam onak direktno na to pitanje odmah. Neće. Neće nitko uspjeti sam to riješiti. Koliko god se netko zavaravao i mislio da će to riješiti, neće riješiti. Općina Antunovac dugi niz godina, možda među prvima, je krenula i rješava komarce na način da plaćamo sve. Znači, od monitoringa onog prvog, od larvicidnih tretmana, od prašenja ovog takozvanog zadimljavanja, znači sa zemlje. Znači, sve mi to radimo, i u nekim godinama kada dolazi do velike pojavnosti komaraca na način na koji smo mi svjedočili evo sad proteklih godina, sva sredstva koja smo utrošili nisu pokazala nikakve rezultate. Ja sam i dalje imao dolazak mještana, na kraju krajeva i ja tamo živim i moja djeca su tamo, svi smo izbodeni, svi pokušavamo riješiti problem, zagasimo ga dan, dva sa zadimljavanjem i ne napravimo ništa. Osječko-baranjska županija je, evo, bez obzira što nema nikakvu obvezu, što smo svi svjesni i što smo i pričali na nekim našim koordinacijama, uključila se u rješavanje problema kad nam je bilo ono gusto, aktivirali su se avioni, uključila se vlada, županija je platila tu jedan veliki dio komaraca, napravila se čak i strategija borbe protiv komaraca, i sve to išlo u nekakvom smjeru da se konačno svi sjednemo za stol, odvojimo nekakva sredstva i usmjerimo nekakvu priču komaraca da se rješava dugotrajno i na vrijeme. Da ne dolazimo u situacije, što kažete, treći, četvrti, peti mjesec, pa onda nešto rješavamo. Prijedlog nekako županije je bila, evo, ta ustanova na koju bi mi svi jedinice lokalne samouprave, znači, imali nekakvu participaciju, prebacili posao zapravo kompletnog monitoringa, tretiranja na tu ustanovu, i gdje bi mi zapravo dobili svi zajedno u određenim trenucima neku kvalitetnu uslugu. Znači, ovdje pričamo, nije isto općina Antunovac ili ne znam općine, sad da ne prozivam svakoga, ali pričamo o poplavnim područjima gdje se svakodnevno izležu komarci. Sama ustanova koji je bio prijedlog. Evo, mi smo imali računicu, meni je onako malo na prvu isto bilo iznenađujuće zašto to netko ne bi prihvatio. Ali kad vi sad stavite na stol, pa ta ustanova vas košta manje nego što smo mi potrošili u proteklim godinama novaca. Znači, mi godišnje kad je recimo neka žešća situacija, općina Antunovac potroši između 100 i 150 tisuća kuna na komarce. S ovom ustanovom bi mi možda plaćali godišnje 80 tisuća kuna, ali više nemamo veze sa odlučivanjem kad ćemo nešto špricati. Znači, da li ćemo mi sad, ne znam, tražiti monitoring ili nešto. Ustanova je bila, po meni,
dobro rješenje. Nadam se da, evo, da će to i u sljedećim nekim godinama opet neko potaknuti pitanje, jer ovakav način borbe protiv komaraca ne vodi ničemu. Ako ćemo gledati općinu Antunovac katastarske granice, ja mislim da komarci ne poznaju katastarske granice. Ako ću i ja odlučiti se, ne znam, uz neki monitoring i preporuke Zavoda za javno zdravstvo da trebamo pošpricati, da trebamo djelovati, mi to odradimo. Ali ako druge općine, zapravo sa poplavnih područja, susjedne općine u isto vrijeme ili proteklih tih dana kada su takve stvari ne to ne odrade, ja ne vidim svrhu onda zašto općina Antunovac baca 100-150 tisuća kuna svake godine da bi mještani mogli, evo, normalno funkcionirati. Ustanova je po meni, kažem, ne moramo se svi slagati, to i zato i je demokracija da se raspravlja, ali ustanova je nekakvo rješenje koje je Osječko-baranjska županija stavila na stol, mogućnost svim jedinicama lokalne samouprave da sa sebe jednostavno prebace posao razmišljanja da li ću ja odlučivati o tome hoću li ili neću danas se utrošiti novce na nekakvo uništavanje komaraca. Ustanova bi vodila tu brigu, vi bi imali uslugu na vrijeme, imali bi svi u isto vrijeme, imali bi propisane stvari, oni bi to odradili. Ja se nadam da bi kroz 2-3 godine sigurno se pokazalo smanjenje broja komaraca. Da, da ne pričamo o tome da bi onda ustanova mogla i provesti u djelo one ideje koje su postojale, uključivanje Ministarstva zdravstva u barem jedan dio financiranja te ustanove, jer definitivno komarci jesu javno zdravstveni problem. Tako je, znači ustanova bi preuzela na sebe kompletno sve funkcioniranje cijele ustanove, znači od financiranja, od javljanja na nekakve natječaje, od suradnje sa ministarstvima, od bilo čega, sa vladom na kraju krajeva, kad dođu nekakve izvanredne okolnosti gdje bi se mogli rješavati, evo, i poplavna područja i problem, ne znam, naš sa Kopačkim ritom. Sve to vodi u tome da svi mi ovdje okolo koji živimo ćemo, ako ovako nastavimo, bez ovakvih stvari, da zajedno djelujemo kroz ustanove, kroz ljude koji su stručni, koji bi trebali nama sugerirati šta, kako i gdje, mi nećemo ništa napraviti. Mi ćemo svake godine imati isti problem, mi ćemo svake godine se međusobno gledati i prebacivati lopticu da li sam ja odlučio ili nisam odlučio potrošiti novce na zamagljivanje. I ne vidim kraja tome sljedećih dugo godina s obzirom na kraju u kojem živimo. Da, ali evo, pred nama su lokalni izbori u svibnju, pa možda sa ovom idejom izići tamo negdje na jesen, kada pretpostavljam da će u dijelu jedinica i gradova, općina i gradova doći i do promjena na čelnim pozicijama. U krajnjem slučaju građani sada, evo, mogu znati tko i što je odgovoran što se komarce neće sustavno tretirati. Kad se dotičemo lokalnih izbora, naravno, pred nama je, evo, kampanja, vjerojatno već za nekih mjesec dana će polako krenuti. Planirate li vi nastaviti ovu priču ove 4 godine koje su sada bile? Polako stranke izlaze sa svojim kandidatima, polako se već naziru oni koji će eventualno nastavljati svoj mandat ili oni koji smatraju da bi netko drugi trebao biti tu. Pa tako, evo, sad će se to zakuhati, znači kampanja pred lokalne izbore. Znači, vratit ću se unazad prije, evo, možemo sad već reći 4 godine. Mislim da je isto ova emisija bila na početku nekakvog mog mandata, kada sam prvi put sjeo ovdje i počeli smo pričati, pa je bilo ono pitanje da li mislite dalje kao, ne znam, gospodin Ivo Zelić i Josipovac u dugi niz godina biti načelnik. Mislim da sam onda rekao, evo, da ću ići iz godine u godinu i držim se dalje i toga. Znači, svake godine kako sam krenio prije 4 godine, hvatati, ajmo reći, te neke stvari, pokušavati slušati mještane, ljude, završavati projekte, ulagati što dugoročno, znači ono što mi gledamo s naše pozicije, uvijek 2-3 koraka unaprijed gledati malo duže, a isto tako i kratkoročno one neke stvari, ajmo reći, mještanima koje su potrebne u svrhu boljeg života. Rekao sam da ću ići iz godine u godinu, tako i ovo. Za sada još uvijek, evo, sačekat ću pravo vrijeme, porazgovarati sa ljudima koji su oko mene. Vi ovdje imate zaista, ja barem imam, evo kažem, taj tim koji je odličan i u politici kad pričam, okružen sam ljudima
koji su vrhunski mladi, koji imaju evo, zaista volju da se nešto promijeni, da se nešto napravi, da se omogući, da ta politika u malim jedinicama lokalne samouprave ide u smjeru evo, ovoga što radi općina Antunovac. Da se stvaraju uvjeti, temelji i preduvjeti za daljnji razvoj. Isto tako i da svi mještani koji su evo sad na području općine Antunovac koji žive ovdje već dugi niz godina, da prepoznaju zapravo šta sve nudimo, šta sve općina Antunovac radi za boljitak njihovog života u tom mjestu. Ja ću sačekati, evo kažem, još tih službenih mjesec, dva, vidjeti šta ću dalje, ali evo, na ovom nekom dijelu, kad i šta bude, gledat ćemo kao i do sada da radimo najbolje što možemo za mještane, a ja ću se onda odlučiti gdje će moj put dalje ići. Da. Dobro, kao što smo zaključili, vremena će biti i za razgovor o toj temi. Hvala vam lijepa za večera za gostovanje u programu Osječke televizije. Da, hvala vam. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja. Hvala lijepa i vama što ste bili uz vaše male ekrane i naravno vidimo se za točno tjedan dana. Doviđenja.